Hej, pozdrav svima, ovdje Omar sa Mizio.com i danas ću vam pokazati kako možete napraviti ringtone od bilo koje pjesme koju imate u iTunesu. Ove upute vrijede i za Windows i za OS X i također radi sa iOS-om 6 i 7, provjerio sam na obe dvije. Prije što počnete, odite gore u iTunes menu i odite na Preferences i samo make sure da vam je ovdje klik tones kako vam se pojavila tone library. Također provjerite import settings koji bi trebali biti na ovim AAC recorderu, što je default setting. Sljedeća stvar je da izaberete track koji vam se sviđa i odite dole u right click i onda get info, te u options i promijenite start i stop time, odnosno dio pjesme koji želite da vam bude ringtone. Ja ću ovdje kao example samo staviti prvi 20 sekundi, ali vi možete odabrati naravno bilo koji dio tracka. Sljedeća stvar nam je da pretvorimo taj dio tracka koji ste odabrali u sekundama u iPhone ringtone. To možete uraditi tako što napravite right click i kliknete Create AAC version. Kao što vidite ovdje ispod će vam se pokazati novi track od 20 sekundi, pošto je to duracija koju sam izabrao. I da prije što zaboravite, odite nazad na ovaj originalni track, get info i ugasite ovu duraciju 20 sekundi, inače će vam taj track samo svirati tu duraciju, odnosno taj dio pjesme. Sljedeće što ćemo uraditi je vratiti se nazad na ovaj novi track koji smo napravili 20 sekundi i njega možete drag na desktop i promijenite ekstenziju sa M4A na M4R, što je ringtone ekstenzija za iPhone. I kao što vidite, track radi, ne možete čuti zvuk radi copyright issues na YouTube. Sada možete delete ovaj AAC track koji smo napravili, ono više ne treba. Slobodno izbrišite iz iTunesa potpuno. I sada ćemo drag ovaj novi M4R nazad u iTunes i taj ringtone će vam se sad pojaviti u tone sekciji, kao što vidite ovdje. Sad sve što trebate uraditi je synkati taj novi ringtone koji ste napravili sa vašim iPhoneom. I nakon što vam je sync završen, naravno odite na iPhone i otiđite u sound settings gdje možete naći ringtone i kad kliknete na ringtone tu će vam se pojaviti ovaj novi ringtone koji ste kreirali. Tu ga naravno možete izabrati. Kao i uvijek, kako vam ovaj tutorial pomogao, pretplatite se na Mizio YouTube kanal i naravno nastavite nas pratiti na Mizio.com. Pozdrav!